Hi, I'm Dario, and in this video I will compare two rubbers that I have been playing with for a while. The Double Happiness Hurricane 3 Neo National and Provincial version. In one of my previous videos on the channel, I already talked about the Hurricane 3 rubber and all its versions. In that video, you can see a graphical breakdown of more than 250 versions of this rubber and the main differences between them. While in this video, I will focus in more detail on only two versions, national and provincial. As in my previous reviews, we will fill this table with data and ratings from 1 to 10 as we reach each segment. The difference in ratings between these two rubbers will be minimal, but I will display this rating table so that you can compare the ratings with the ratings of other rubbers on my channel. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Ovdje ispred mene se nalaze dvije gume koje su skoro pa iste, ali ima malih razlika koje želimo detaljnije utvrditi. Gume su zalijepljene na identična butterfly drva Fans & Dong KLC i to kao forehand gume. Obje gume su podjednako korištene otprilike 3 mjeseca, a za ovaj test su ponovno zalijepljene s 3 sloja ljepila na gumi, jednim slojem na drvetu te 2 sloja Haifu Simu National Yellow boostera. Ako vas zanima proces tuniranja gume i usporedba dva najpoznatija boostera za stolnoteniske gume, možete pogledati prijašnje videe koje sam napravio, linkovi se nalaze u opisu ovog videa. No vratimo se na Hurricane 3. Koja je razlika između ove dvije gume? Obje su neo verzije, što znači da spužva dolazi već tvornički tunirana i ima sloj ljepila ispod bijele folije. Zapravo bi takva trebala biti spremna za direktno ljepljenje na drvo, ali mislim da će rijetko koji igrač to učiniti, većina će je dodatno tunirati prije ljepljenja. Očito su neo verzije, obje imaju 2,15 mm debelu plavu spužvu, 40 stupnjeva tvrdoće. Struktura pipaca topčita je identična, a jedina razlika između njih bi trebala biti u kvaliteti topčita. No kako prepoznati koja je national verzija, a koja provincial? Najlakše je odrediti po pakiranju u kojem dolaze. National verzija dolazi kao kvadrat s 4 ruba, dok provincial dolazi sa 6 rubova, kao što možete vidjeti po pakiranju. Ovo je pakiranje od national, a ovo je provincial. Cijena za national je 110 eura, a za provincial je 80 eura. Ove gube verzije su ekstremno skupe, pogotovo ako ih usporedite s commercial verzijom iste gume koja je 35 eura. No ono što me muči kod commercial verzije je to što je kontrola kvalitete slaba i onda se sve svodi na to koliko imate sreće prilikom kupnje, jer svaki put možete dobiti gumu s drugačijim karakteristikama. Dok to nisam primijetio kod provincial i national verzije. Prvu razliku koju sam primijetio kod ove dvije gume je da je national verzija ljepljivija. To možete vidjeti usporedbom koliko dugo drže lopticu u zraku. Druga razlika koju sam primijetio je da je dok su obje gume bile nove, national verziji trebalo malo više igre da dođe na optimalne igričke karakteristike. Što to znači? Kad prvi put zalijepite gumu na drvo, potrebno je odraditi 1 ili 2 treninga, odnosno loptica treba udariti određeni broj puta po gumi i aktivirati spužvu kako bi guma nakon toga došla do optimalnih igračkih karakteristika. Na engleskom se to zove break-in period. Krenimo na igračke karakteristike i to prvo od servisa.
sa National verzijom mogu dobiti mrvicu više spina kod servisa. To je vjerovatno zbog malo prije spomenute ljepljivosti topšita. Obje gume su vrhunske kod servisa jer možete sa servisom kreirati ekstremno puno spina, a lopticu relativno lako staviti kratko i nisko. Time servis postaje jako dobar. Jedini problem koji sam primijetio su serve kod kojih nema većeg zamaha s rukom, već je servis više odraditi sa zglobom. Kod takvih servi gume s mekšom spužvom mogu kreirati više spina. Ali za sve ostale tipove servisa Hurricane 3 je vrhunski. Za prijem servisa ova guma je najbolja koju sam probao i nijedna je nije ni blizu u ovom segmentu. Zbog tvrđe spužve i ljepljivog topšita stvarno je jednostavno vratiti servis kratko, a pogotovo ako se radi o kratkoj seriji. Osjećaj kod vraćanja servisa je nevjerovatan. Vrlo vjerovatno ćete se pitati zašto ocjena onda nije 10 nego 8,5. Razlog je što guma prima puno rotacije koja onda stvara probleme prilikom vraćanja servisa, a ocjene dajem na temelju svih guma na tržištu, tako da će 10 kod prijema servisa dobiti samo gume kao što su anti-spin gume i gume s dugim pikcima, odnosno trave, s kojima je još jednostavnije vraćati servis. No što se tiče običnih napadačkih backside guma s maksimalnom spužvom, teško joj neka guma može parirati u prijemu servisa. Kao što sam već spomenuo, u kratkoj igri ove gume briljiraju. Imate osjećaj da možete staviti lopticu gdje god poželite i to s puno rotacije. Čak i kad treba skratiti lop ili odigrati chop blok, s ovim gumama je to najjednostavnije za odraditi jer dobro apsorbiraju dolaznu brzinu loptice. Naravno, od stola već više nisu tako dobre, jer da bi prebacili lopticu preko mrežice treba uložiti puno više snage u udarac. Također guma tu neće puno odraditi za vas kao što je to slučaj kod tenzor guma. Jednostavno je. Onoliko snage koliko date udarac, toliko će guma i reagirati. Kontraspin je jako dobar zbog ljepljivosti topšita, ali malo teže ga izvesti nego recimo sa Dignix 09C, ali količina spina koju možete dobiti je vrhunska. Također putanja loptica je niža, pa je zbog toga neugodnija za protivnika.
Od guma koje sam do sad probao, ova guma ima uvjerljivo najveći potencijal za spin od svih. E sad, da li ćete uspjeti doći do tog maksimalnog spina ovisi o vama. Guma ima potencijal koji morate iskoristiti koristeći noge, kukove, ubrzanje kod zamaha ruke, ali i duži pokret. Odmah vam mogu reći da to neće biti lako, jer baš na svakoj loptici morate biti dobro postavljeni i imati dobru tehniku ako želite doći do kvalitetnog spina. Ako do sad niste igrali s ovakvim tipom guma, u početku ćete se vjerovatno mučiti prebaciti lopticu preko mrežice, ali jednom kad slavite tehniku možete dobiti velike količine spina. Kad govorimo o brzini neke gume, to je dosta teško definirati, jer brzina ovisi o puno faktora. Sve skupa gledano, guma je dosta spora, ali s dodatnim slojevima boostera svakako dobijemo na dodatnoj brzini. Kod pasivnih i ravnih udaraca je guma spora, dok kod aktivnih udaraca i kako se više zatvara reket, dobijemo zadovoljavajuću brzinu. Ako uspoređujemo National i Provincial verzije, prema onome što navodi proizvođač, National bi trebala biti brža, ali ja to nisam primijetio. Meni se čine identične brzine u svim tipovima udarca. S obzirom da s ovom gumom igram izričito na forehandu, a flip rijetko kad igram na forehandu, već flip koristim redovito na backhandu, onda nisam baš mjerodavan za ocijeniti forehand flip i kakva je guma za njega, no pokušat ću. Iako moja tehnika forehand flipa nije baš neka, čini se da je s gumom relativno jednostavno odraditi flip. Ako okrenem reket i probam s backhandom, onda se vidi koliko je guma stvarno dobra u flipu. No meni ova guma nikako ne odgovara na backhandu, tako da se držim samo forehanda s njom. Kod ravnih udaraca guma nema potrebnu brzinu za završiti poen i moglo bi se reći da od igrača zahtijeva da uvijek igra spin s njom. Tako da ova guma definitivno nije za one koji igraju većinom drive. Ako pogledate profesionalce koji igraju s tom gumom, vidjet ćete da kad dođe do igre da protivnik vraća visoke loptice, svi igrači koji imaju Hurricane će vrlo vjerovatno okrenuti reket i pokušati završiti poen s backhand gumom na forehandu, jer s njom dobivaju tu brzinu koju nemaju s tvrdim Hurricaneom. Za blok je slična priča kao i kod ravnih udaraca. Iako je Hurricane 3 dosta dobar u bloku, pogotovo onom aktivnijem, još uvijek je to guma koja od vas traži da igrate spin
odnosno da ližete lopticu s njom. I ajmo na zaključak. Hurricane 3 Neo je vrhunska guma u kratkoj igri, za servis, prijem servisa, dosta je loša u ravnim udarcima, a da bi iz nje dobili maksimalni spin morate biti fizički u jako dobroj formi i u svakom udarcu upotrijebiti hukove, prebacivanje težišta, veliki zamah i ubrzanje ruke su potrebni. Ako se nađete dalje od stola i malo zakasnite, ne izvedete udarac kako treba, guma vas neće izvući i loptica nećete moći prebaciti preko mrežice. Tako da ako ste do sada igrali samo s tenzor gumama, ovo će biti veliki šok i bit će potrebna prilagodba. Da ne zaboravim napomenuti, općenito sve gume imaju problem kad je visoka vlaga u dvorani, ali s ovakvim tipom gume je skoro pa neigrivo u prostorijama s visokom vlagom. Ako redovito igrate u uvjetima s visokom vlagom, onda još jednom promislite prije kupovine ove gume. Ono što je isto bitno za spomenuti, iako je cijena jako visoka, ove gume traju i traju. Nijedna backside guma mi ne traje ni blizu kao ova. Neke gume zamijenim čak 3 puta, dok Hurricane u istom periodu samo jednom. Pa kad se onda ponovno pogleda ukupni trošak, ide na stranu Hurricana koji je u startu skup, ali ako ga propisno održavate, jako dugo traje. Za kraj još zaključak usporedbe National i Provincial verzija. Jedina razlika između ove dvije gume koje sam ja primijetio je u količini spina. National verzija kreira nešto malo više spina od Provincial, a sve ostalo su tako male nijanse da ja ne osjetim razliku. Možda bi neki bolji igrač od mene osjetio još neke razlike koje bi dodatno opravdale razliku u cijeni od 30 eura. Tako da ako razmišljate koliko dobijete za cijenu, onda je logičan odabir Provincial verzija. Ali ako ste za malo bolji servis i više spina u igri spremni dati dodatnih 30 eura, onda idete na National verziju. Ako imate kakve pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako vam se svidio video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video, te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog stvarno teniskog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.